Ribe, kako si? Dobrodošao na kanal i na svoje čitanje Ribo. Povezat ćemo se s tvojim energijama za ove naredne sate i naredne dane. Dan kada ti stigne ova poruka je pravi dan da primiš ovaj moćni znak, jer smo blizu pomrčine i naravno da će ona na neki način utjecati na sve nas. Dakle, obratimo pozornost na ono što nam energije žele poručiti. Ne zaboravi uzeti ono što ti rezonira, a uz to konzultiraj i svoj poznat koji dodatno upotpunjuje čitanje. Arkanđel Mihael se snažno oglašava kao Arkanđel Rafael, jer ti upravo on pomaže i prati te s ovom energijom koja ti izravno daje mogućnost da nešto zaključiš i to zaključiš definitivno, zar ne? Kada se dogodi ovakva pomrčina u znaku vodenjaka, ono što mi također govori uz ove energije je da napokon shvaćaš kako je ovo vrijeme specifično vrijeme za povezivanje sa samim sobom, a to će biti moguće jer ćeš se osloboditi prilično komplicirane situacije, ali doslovno prilično komplicirane. Arkanđel Mihael kaže da napokon možeš biti slobodan od te situacije, možeš se osjećati slobodno od te misli koja te ograničava kako bi prešlo na djelovanje ili donio odluku koja ima veze s nečim vrlo važnim za tebe. Vrata se širom otvaraju kako bi moglo promijeniti čak i onu situaciju koja će te, naravno, samim tim zaključenjem učiniti oslobođenim od te poteškoće. Čak i ono što nisi mogao jasno vidjeti treba obratiti veliku pozornost jer ti to daje moć na razini podsvijesti i intuicije što se ne daje drugim znakovima. Zato iskoristi tu vrlo snažnu i otkrivajuću energiju koja će ti dati odgovore koje tražiš, ali i na unutarnjoj razini. I ovo je vrijeme za primanje velikog blagoslova. Ne, to je što se događa. Na neki način riba ima određenu prednost jer se ovom pomrčinom priprema za veliki blagoslov koji će uskoro primiti. Pomrčina se u stvari događa prije samog početka tvoje sezone, zar ne? To je razdoblje kada se pripremaš za velike promjene koje ti dolaze u susret u narednom razdoblju. Dakle, naravno da je to veliki blagoslov, kako kaže Arkanđel Mihael, i to čini da se ne samo oslobodiš te komplicirane situacije, već i da zaključiš nešto što vodi do sretnog kraja. Dakle, karta svijet nam doista govori o zatvaranju tog kruga, zato taj završetak, zar ne? Završetak koji može biti od karmičkog do osobnog ili čak povezan s vezama ili financijskim ograničenjem. Odnosno, to se zatvara i tada ulaziš u fazu razvoja i razumijevanja koju ću prenijeti na osobnu razinu jer je naravno s time povezana. Jer počinješ vibrirati u onom osjećaju harmonije i slobode koji ima smisla ovoj karti svijet, kojom također vlada Arkanđel Mihael kako bi mogao shvatiti i osjećati se vrlo ugodno s ovom situacijom, sa svojim životom, sa svojom stvarnošću, s vezama koje svjesno biraš, načinom na koji upravljaš novcem, kako se snalaziš. Osim toga imaš i prekrasnu kartu, a to je karta 9 pehara, dakle to je karta koja najavljuje sreću ili blagoslov. To je veliki blagoslov jer možeš poželjeti želju ili shvatiti da se ta želja ostvaruje. Vidiš je materializiranu ovdje u ovom svijetu, ulaziš u tu sretnu fazu, u tu etapu. Zato te pripremaju za ovo, zar ne? To je osjećaj apsolutne potpunosti, ali također i osjećaj sreće ili osobnog razvoja koji si već dugo želio. Želio si imati, želio si živjeti, želio si, iskusiti, zar ne? Jer zamisli da nakon ove teške situacije vraćaš moć i čvrstoću koja ti je bila potrebna za napredak. A uz to ono što nisi mogao jasno vidjeti ne samo da se pokazuje na opipljiv način, već ti sama intuicija daje jasnoću potrebno da znaš kako se postaviti pred time, zar ne? Što moram učiniti? Koja pitanja moram riješiti kako bih ostvario ili se sve više približio svojoj želji koja će se ostvariti u narednim danima, u narednim satima? Osjećam također veliko ostvarenje na emocionalnom planu, jer nam 9 pehara govori upravo o tome, zar ne? Sreća ili zadovoljstvo zbog postizanja nečega što mi doista daje emocionalnu slobodu, slobodu da biram s kim ću biti, kako želim biti, na način na koji želim biti. I također ekonomski, naravno da je to aspekt koji je za tebe doista obnovljen i blagoslovljen. Ovdje su 4 pehara, 4 štapa i 5 štapova. To su trenuci da obratiš pozornost i na ono što ti može, na neki način iskrpljivati energiju, zar ne? Sigurno su 8 mačeva i 5 štapova dobro povezani, zar ne?
jer postoji napetost koja se proživljava, koja se stvara kroz plan odnosa, plan gdje se na neki način osjećaš kao u nepovoljnom položaju, to ti donosi napetost, donosi ti stres. I vjerojatno te boravak u toj turbulentnoj situaciji sprječavao da do sada vidiš stvari jasno. 5 štapova nam govori o tome kako bismo se trebali usredotočiti, usmjeriti energiju prema cilju koji želimo postići. Ipak, druge osobe koje mogu biti u ovoj situaciji ne razmišljaju kao ti ili nisu spremni ili spremni učiniti ono što je potrebno ili prikladno kako bi se ova situacija sredila. Ili može biti osobno pitanje, zar ne osobna borba koju vodiš kako bi donio tu odluku. U svakom slučaju to je nešto što se riješi. 5 štapova je karta koja ima prilično dobro namjernu konotaciju. Iako se vidi kao nešto što dovodi do trošenja energije ili da proživljavaš borbu za moć, jer mogu postojati situacije koje nam na neki način govore da te to tjera, upravo na pokušaj nadmašivanja druge osobe. Jer postoji neka vrsta osobne moći prema onome što se događa, prema onome što želimo postići, prema sukobu koje želimo riješiti, a to stvara neslaganja. To nije energija kojom se ne može upravljati, ovo nam govori o promjeni, u to nema sumnje. Promjena situacija koja se naravno pojavljuje kako bi iskoristio tu priliku. Možda u toj istoj situaciji distrakcija ljudi koji su ovdje upleteni u taj nered dovodi do toga da postaneš svjestan na drugačiji način i izlaziš kao dobitnik, zar ne? Dakle, treba razumjeti i to, jer ono što si postigao doista je pozitivno i nema nikakve veze s onim što možda sada osjećaš, jer je to lažan dojam. Prvo, lažan dojam da nisi dorastao ovome, da se ne možeš razvijati u ovoj situaciji ili da ne možeš pobijediti u ovome ili da ne možeš postići ovo. Jer također može biti prikladno razumjeti da možda tragaš za nečim važnim. 4 pehara je karta koja nam pomalo govori o onome što bi moglo biti iskrpljenost ili dosada ili nedostatak odluke za djelovanje, upravo zato što se iskrpljuješ u ovoj situaciji. Kada se zapitaš vrijedi li ovo zaista truda, u smislu mog vremena, energije, znanja i života, zar je zaista vrijedno ostati ovdje i ulagati sebe? Ova situacija, ne bi li mi bilo bolje možda pričekati mirnija, da vidim hoće li se dogoditi nešto drugačije? Pa, može biti da ti odgovara, ali ne izlazeći iz onoga što bi mogla biti namjera upravo promjene, jer neizbježno dolazi nešto što omogućuje da konkretiziraš to rješenje i preuzmeš odgovornost za promjenu. U to nema sumnje. 4 pehara je karta koja nam također govori da postoji emocionalno zadovoljstvo, jer ovdje primaš priliku nakon trenutka emocionalne iskrpljenosti. Rekao sam ti da imaš 9 pehara, dakle ako ti je nedostajalo te slobode upravo za donošenje emocionalne odluke gdje rješavaš problem u koji je uključena druga osoba, naravno da taj nedostatak odluke prestaje kako bi se razmotrilo donošenje odluka koje naravno vode do sreće. Jer ovdje postoji 4 štapa, a 4 štapa su upravo to slavlje zbog zajedništva nečega što se konkretizira u vašim životima. Što vas čini stabilnima? I tu možeš manifestirati nešto, možeš manifestirati doživljajte sreće kroz obvezu, kroz dogovor, kroz završetak ciklusa, kao što sam ti rekla na početku čitanja, jer dovršavaš nešto što ima smisla za tvoj svijet. A 4 štapa su iznad svijeta. To znači da postoji velika mogućnost da se dogodi nešto veće, nešto važno, a to je stavljanje točke na situaciju ili veći problem s vrlo korisnim rezultatom za tebe koji te tjera da slaviš ono što si postigao. Ne isključujem mogućnost da je ovdje uključena još jedna osoba koja također donosi odluke kako bi ovo funkcioniralo. Ima veze s nečim. Vidiš da imaš 5 štapova, 4 štapa ima veze s nečim što se postiže nakon trenutka spora ili borbe jer interesi nisu bili posloženi. Zar ne? Sada osjećam da se stvari kontroliraju na željeni način. Imaš mogućnost otvoriti se primanju onoga što ti nude, otvoriti se s povjerenjem, otvoriti se ljudima koji doista imaju obostrani interes za povezivanje s tobom, možda na intiman način ili od srca. Ovo je vrlo značajan simbol za tebe ako tražiš čvrstu ili iskrenu vezu na duge staze. Jer tu su svijeti 4 štapa obveza. To je trenutak u kojem također shvaćaš da dobivaš blagostanje i to je također trenutak da shvatiš da se par situacija rješava.
A na početku čitanja rekao sam ti da pokušaš svjesnije zamijetiti sve one emocije ili percepcije koje primaš kroz neku vrstu poruke iz podsvijesti. I to puno pomaže imajući 4 štapa, jer povremeno najavljuju taj odmor, tu energetsku popravku koju na neki način tražimo kako bismo vratili snagu, posvetili se uživanju u nečemu. Jer ćeš naravno uživati u nečemu u svom životu, u stvaranju i također se osjećaš obnovljenu energiju, vraćaš radost življenja. A pogotovo ako govorimo o osobi. 9 pehara nam govori o želji zbog koje se osjeća stabilno na emocionalnoj razini. Dakle, to doista predstavlja red, predstavlja nešto što će ti donijeti dobrobit ili zadovoljstvo. Jer se događa ono što znači pokretanje nečega što omogućuje da uzmeš u obzir prelazak na djelovanje, stvaranje nečega. Ne znam, shvaćanje da si dorastao tom poslu koji također pokušavaš postići ili voditi, jer često to može imati veze s tim. Tražimo određeno mjesto, određenu poziciju, tražimo da nam se prizna ono što želimo učiniti. Pa, ovdje to ostvaruješ. To je trenutak u kojem se uistinu osjećaš u potpunoj ekspanziji. I naravno da nisi sam ili sama, već si popraćen osobom koja istinski slavi s tobom prepoznavanje nečega. Može biti i da se ponovno rasplamsava veza, zar ne, nakon poteškoća. Također se konsolidira posao ili se vodi pregovore o nekom biznisu, a to je za tebe također razlog za slavlje. Nešto je bilo zakočeno, na primjer posao, potpisivanje, poziv na neku situaciju, a ovdje nam govori da se također stvara prostor kako bi ti to postigao, kako bi mogao upravljati svime onime što se na neki način nije dogodilo. Možda nije bila stigla ni odgovarajuća prilika, a ovdje ti daju priliku za koju shvaćaš da ti može koristiti. Jer s tom četvorkom imaš stav kao da kažeš, gledaj, ovo što mi nudiš bi me moglo zanimati. Pa, ovdje nam misao možda tebe daje vidjeti. Vidim jasno. To je pomalo ono što sam ti rekao kada je čitanje započelo. Kaže, opraštam rado, punim ljubavi svoj pogled i gledam sa osjećanjem i razumijevanjem. Moja jasna unutarnja vizija odražava se u onome što vidim izvan sebe. Pa, vjerujem da je ovo sažetak čitanja, za ne. Ti također vidiš izvan sebe jasniju viziju jer se oslobađaš ove komplicirane situacije. Dakle, vjeruj i proglasi kako bi ovaj blagoslov stigao u tvoj život.